Sada pozivam potpredsjednika Bošnjačkog nacionalnog vijeća i predsjednika Bošnjačke demokratske zajednice, profesora Emira Elfića, da vam se obrati. Selam aleikum, ponosni i dostojanstveni Bošnjaci. Okupili smo se večeras da obilježimo Bajrak slobode na Trgu slobode, na Trgu Gazi Isa Bega Isakovića. Ja vam u ime Bošnjačkog nacionalnog vijeća, ali i u ime Bošnjačke demokratske zajednice, svim srcem čestitam Bajrak Mubarek Olsun. Večeras je veče slavlja i kroz bogati kulturno-umjetnički program predviđeno je da svi zajedno proslavimo i da se zabavimo. Međutim, moj imenjak, glumac Emir Plojević, dok sam slušao njegov recitat, kao da nas je stavio u vremeplov i vratio nas u prošlost posljednjih 100 godina. Na mnogim tribinama, na mnogim naučnim skupovima, kroz razne diskusije, često smo se vraćali kroz taj mračni period koji stoji iza nas. Ja ga neću pojašnjavati, ali u naslovima moram nabrojati šta se sve to dešavalo. Nakon pada Osmanske imperije imali smo Balkanske ratove, pa onda 2 svjetska rata, pa onda mračni period komunizma za nas, Bošnjake, i za naš identitet, gde smo ga, Boga mi, pomalo, ili tačnije rečeno, malo više zapostavili i pustili da prašina padne po našem bijelom, svijetlom barjaku. Uvek kada bi analizirali taj teški period, govorili bi, inšala, doći će bolje vrijeme i bolja budućnost. Međutim, mi ne smemo i nemamo pravo analizirati prošlost i govoriti o boljoj budućnosti ukoliko nismo svjesni momenta u kojem živimo, sadašnjosti koju živimo, ovog trenutka kada ovako ponosno i u ovolikom broju stojimo zajedno. Jer ova sadašnjost jeste budućnost prošlosti, ali svakako i prošlost budućnosti. Ukoliko želimo da promijenimo naše stanje, moramo iskoristiti onaj naš postulat kojem nas uči naša lijepa vjera Islam, a to je da se stanje jednog naroda neće promijeniti sve dok se sam taj narod ne izmijeni. Narod je sastavljen i sakupljen od pojedinaca, zato svaki od nas mora uzeti u emanet i obavezu da poboljšavanjem sebe poboljšava sliku mozaika koju činimo kao svaki pojedinac, a mi kao narod zaslužujemo da to bude remek djelo. Kao metod naše borbe uzeli smo sticanje znanja, afirmisanja znanja mladog bošnjačkog čovjeka. I ja sam ponosan što u ovoj sadašnjosti pripadam generaciji i timu ljudi koji su odvažno uzeli zadatak za očuvanje i afirmisanje našeg identiteta i našeg bošnjačkog bića na ovim prostorima. Gradili smo bedeme od znanja, gradili smo institucije koje danas ti mladi ljudi na svojevrsan, poseban način, puni znanja i sazrevanja, nose, a najbolji rezultat i najveći rezultat svakako je dao Internacionalni univerzitet. Ja ću samo za kraj napomenuti još jednu podjelu koju sam nedavno pročitao, a želim da je podijelim sa vama. Jedan učenjak kaže: postoje 4 kategorije ljudi u klasifikaciji i poznanju. I kaže, u prvoj i najodvažnijoj kategoriji su oni koji znaju i znaju da znaju. Odmah tik ispod njih nalazi se 2. kategorija i kaže da su to oni koji znaju,
a nisu svjesni da znaju. Treća kategorija su oni koji ne znaju, ali svjesni su da ne znaju i stalno se trude da poboljšaju svoje znanje i da budu u ove prve dvije kategorije. I nažalost, četvrta kategorija u kojoj nas je doskoro najviše bilo, a to su oni koji ne znaju, a koji misle da sve znaju. Još jedna podela koja je vrlo interesantna jeste podela u smislu odgovornosti, a to je podela da imaju oni koji vode i oni koji su vođe i trebamo se truditi da budemo od njih. Ukoliko ne možemo da budemo od njih, onda se moramo potruditi da budemo oni koji ih pomažu. I treća kategorija je kategorija onih koji odmažu ove dvije kategorije. Međutim, ova druga podjela nikako ne može postojati ukoliko nemamo dovoljno znanja i samopouzdanja kao što je to klasifikovano u ovoj prvoj. Ja želim još jedanput da vam se zahvalim što ste došli u ovolikom broju. Želim da poselamim i pozdravim sve Bošnjake širom Republike Srbije, ali svakako i sve one Bošnjake koji žive diljem dijaspore. Selam aleikum i svako dobro.